Evo nalazimo se u samom centru grada Vodica. U novom smo parku, na rivi, iza nas je tržnica, a ispred nas je stambeno-poslovna zgrada popularnog naziva Jakovljevića vrt. U prizemlju zgrade su kafići i manji shopping centar, na prvom katu su uredi, javni bilježnik, odvjetnici, geodeti i naš ured Alfa nekretnine. A na drugom i trećem katu su stanovi. Prodaje se stan gore na trećem katu. Idemo ga pogledati. Evo ulazimo u stan. Ovo je ulazni hodnik. Zatim lijepa spavača soba, vrlo prostrana. I kao što vidite ima lijepi pogled. Ovdje je izlaz na balkon. Zatim idemo naprijed. Tu desno nam je kupaonica s kadom. Još jedan prolazni hodnik. Zatim zasebna kuhinja iz koje se može proći do blagovaonskog dijela. Kuhinja s ove strane. Ovo je lijepa blagovaonica spojena sa prostranim dnevnim boravkom koji ima izlaz na natkriveni balkon. Cijeli stan ima ukupnu površinu od 63,90 kvadrata. Stan je klimatiziran i potpuno namješten i tako se i prodaje. Cijena je 199.000 eura. Ovo je jedan od rijetkih stanova koji se nalaze u najstrožem centru i koji ima ovakav izvrstan panoramski pogled na more. Nalazi se na atraktivnoj lokaciji, u neposrednoj blizini je ovaj lijepi park, tržnica, marina Vodice, ambulanta, ljekarna, banke, kafići i restorani. Ako trebate više informacija ili želite dogovoriti termin za pregled ovog stana, javite nam se na telefon ili e-mail.